Dragi brate, mila Stena, došlo je do onog trena. Službeno si velik posto, a u srcu dijete osto. To se misli na srce od tetke, zbog ljubavi snagom rijetke. A što si želiš i bilo ti, a ja ti želim ne prestati te voljeti. Skoro si me nadmašala. Za malo. Stjenico, sretan ti rođendan, puno te volimo, ajde dođi Dorijan. Evo, da vidiš kako sam lijepa, da uvijek imaš to snimljeno. Puno te volimo i želimo ti da postaneš najbolji igrač nogometa na svijetu i da zaradiš puno novca i da nam onda nešto kupiš. Pa se malo mi sigurno smije. Ajde, pusa, hoćeš mu ti još kaj zaželjeti? A ja ću mu zaželjeti sreću. Sreću, ajde, bok.